Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, draga Dinamova obitelji, dobar vam dan i dobrodošli na komemoraciju povodom odlaska Stjepana Štefa Lamze. Dopustite mi da u ime obitelji Lamza i u ime građanskog nogometnog kluba Dinamo posebno pozdravim gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Tomislava Tomaševića. Njegov dolazak danas svjedoči činjenicu da se ne opraštamo samo od velikog nogometaša i legende Dinama, već i od posebnog čovjeka, jedne od istonskih ikona grada Zagreba. Na samom početku pripremili smo jedno kratko prisjećanje. Pogledajmo. Otišao je jedan od najvećih Dinamovih igrača svih vremena. U 82. godini napustio nas je veliki Štef Lamza. Dinamova desetka koja je sa svojom generacijom ispisala povijest kluba. Stjepan Lamza rođen je 23. siječnja 1940. u Sisku, gdje se i prvi put susreo s nogometnom loptom. Igrao je za Metalac, Segestu, Branik i Maribor, a u Dinamo je došao 1960. godine iz Maribora. Prvi nastup za plave upisao je u kolovozu iste godine, u prijateljskom dvoboju protiv Zagreba. Njegovi nastupi u plavom dresu dizali su na noge ljubitelje nogometa. Zbog njegovih poteza punile su se maksimirske tribine. Njegova majstralna izvedba u uzvratu polufinala Kupa velesajmskih gradova protiv Eintrachta u Zagrebu prepričavala se kroz generacije. Neki, nažalost, nisu imali priliku vidjeti majstorije koje je navijačkom puku mogao priuštiti. Nažalost, te 1967. godine nije mogao sudjelovati u završnim dvobojima s Licom i osvajanju Kupa velesajmskih gradova. Lamza je tada ležao u bolnici nakon teške ozljede zadobivene nakon burne slavljeničke noći u Vili Rebar pod Nosljemena, nakon pobjede protiv Eintrachta i teškog pada s 5 metara koji mu je oštetio centar za ravnotežu. Bio je to zapravo i kraj jedne velike karijere, a prave stvari tek su bile pred njim. Propao je za to vrijeme astronomski ugovor s belgijskim Liježom. Dvoboj protiv Eintrachta bio je njegov zadnji službeni nastup za Dinamo. Igrački se od plavih oprostio 21. travnja 1970. u Maksimiru u prijateljskom ogledu protiv tada jake Benfike. Predvođene jednom od najvećih zvijezda svjetskog nogometa, Portugalcem Eusebio. Dinamo je pobjedio 2-0, a Lamza je postigao i krasan pogodak za oproštaj. Igrao je nakon te kobne noći 1967. za Rijeku, Zagreb, Šatro, Croatiju, Melbourne, Metalac, Prvomajsku. Tijekom karijere za tadašnju reprezentaciju Jugoslavije upisao je 7 nastupa. Prije osvajanja evropskog trofeja 1967. s Dinamom je igrao u finalu Kupa velesajmskih gradova 1963. godine. Dva je puta bio pobjednik Jugoslavenskog kupa 1963. i 1965. Za plave je odigrao 281 utakmicu i postigao 72 pogotka. Otišao je nezaboravni dribler, igrač koji je s loptom mogao baš sve, koji uvijek vjerovao u pobjedu. Bojem, plavi veseljak, nezaboravni i neponovljivi Stjepan Lamza. Hvala i počiva u miru. Dopustite mi da se posebno zahvalim kroničaru Dinama Miroslavu Tomaševiću, koji je pronašao neke vrlo rijetke fotografije, i režiseru HNTV-a Zlatku Mioću, koji je prekopao arhivu ne bi li pronašao ove poteze koji mnogi od nas vide danas prvi put, a bili su zakopani duboko. Ja Štefa nikad nisam gledao u živo. Njegova je čarolija ugašena one legendarne 67. a tada sam ipak još bio malo premlad. Gledao ga je u njegovim potezima uživao predsjednik Dinama, gospodin Mirko Barišić. Poštovana obitelji Lamza, dragi prijatelji, opraštamo se od našeg nogometnog velikana, naše igračke legende, velikog miljenika Dinamovih navijača, ali nada sve našeg prijatelja Stjepana Lamze. Zauvijek nas je napustio u srijedu nakon duge i teške bolesti u svojoj 82. godini. Posebno smo ponosni što je uvijek bio i ostao vezan u svoj i naš Dinamo sve do zadnjih dana.
Osobno sam ponosan što sam s našim omiljenim Štefom bio blizak još iz onih slavnih dana, baš iz povijesne 1967. godine, kada sam prvi put postao dio klubske uprave. Kompletan plavi navijački puk sa suzama i nevjericom pratio je vijest o odlasku plavog veseljaka i boema, nezaboravnog driblera, žonglera, omiljenog člana naše plave obitelji, igrača koji je bio jedan od glavnih potpisnika zasigurno najvećeg uspjeha u klubskoj povijesti, osvajanje kupa velesajamskih gradova, natjecanje koje je kasnije preraslo u kup UEFA i u današnju Europsku ligu. Otišao je samo godinu dana nakon što su nas zauvijek napustili njegovi suigrači iz 1967. naši nikad prežaljeni Slaven Zambata i Krasnodar Ora i nešto ranije Zlatko Škorić i Zlatko Mesić. Upravo je Lamza prva asocijacija na Dinamov pokal iz 1967. godine, svojevrsni amblem cijele generacije. Njegova majstralna izvedba u uzvratu polufinala protiv Eintrachta u Zagrebu, kada je lakoćom prolazio njemačke braniće, predstavlja jednu od najsnažnijih uspomena i najveći rezultatski preokreta u povijesti našeg kluba. Dinamo je tada nakon poraza od 3-0 u Eintrachtu u Frankfurtu, prvoj utakmici, uspio savladati Eintracht čak sa 4-0 u dvoboju kojoj je Lamza u medijima dobio ocjenu 10. Paradoks je da je propustio finale protiv Lica kada je Dinamo podignuo povijesni pokal. Lamza je tada bio u bolesničkoj postelji nakon teške ozljede zadobivene u noći slavlja nakon pobjede protiv Eintrachta. U bolnici je ležao 9 mjeseci, tek je tada počeo s laganim treninzima. No vrijeme je pokazalo da je dvoboj protiv Eintrachta bio njegov zadnji nastup za plave u službenoj utakmici. Zaigrao je još na oproštaju upriličenom 970. u Maksimiru u prijateljskom ogledu protiv tada snažne Benfike, predvođene jednim od najvećih zvijezda svjetskog nogometa, Portugalcem Eusebijom. Dinamo je pobijedio 2-0, Lamza odigrao dojmljivu utakmicu i postigao pogodak. Rođen je 1940. 23. siječnja u Sisku, a loptu je prvi put dodirnuo sa 6 godina na sisačkom školskom dvorištu. Unatoč tome što je Lamza u nogometnoj povijesti zapamćen kao igrač finese i poteza, kao dječak, posve atipično nogometnim maštanjima mališana, želio biti obrambeni igrač. U Dinamo je došao 1960. godine iz Maribora, a prvi nastup za plave upisao je u kolovozu iste godine u prijateljskom dvoboju protiv Zagreba. Iz svojih se prvi paksimirski dana najrađe sjećao rada sa proslavljenim trenerom plavih Martonom Bukovijem. Kasnije ga su trenirali Milan Antolković i Ivan Oskar Jazbinšek, koji su, kako je i sam Lamza govorio, prihvatili školu svojeg učitelja Bukovija i pritom dodali izvjesne novitete. Dječački su mu uzori i idoli bili Franjo Maravelfl, Zvonimir Cimermančić i Ratko Kacijan. U njegovu Dinamovu opusu posebno svjetle izvede protiv Barcelone u utakmici u kojoj je maksimirska momčad nastupila kao reprezentacija grada Zagreba. Tu su dakako i utakmice protiv Juventusa u četvrtfinalu i Eintrachta u polufinalu Kupa velesajamskih gradova. Kad je Dinamo u produžetku protiv Njemaca vodio s 3-0 i lovio četvrti pogodak za prolaz u finale, s tribinale grmljalo Štef, Štef. Glavni organizator i duhovni začetnik svih napada bio je upravo Lamza. Navijače su ga na ramenima iznijeli s terena. Dugogodišnji novinar, odvjetnik, dužnosnik građanskog, dr. Jerko Šimić, tada je ustvrdio: gledao sam sve velike nogometaše od Ice Hitresa do danas, ali takvu igru na zagrebačkom igralištu još nitko nikada nije pružio. Imao je jedinstveni dribling, slažan, eksplozivan start, dobar udarac objema nogama, naglašeni smisao za kombinatoriku. Novinari su sada primijetili: Lamza ima majstorski dribling na prostoru poštanske marke, okretaju oko sebe suparnike, a lopt je dijelio s lakoćom.
Dinamo je zaigrao u finalu Kupa Velesajmskih gradova 1963. godine. U 4 sezone kasnije osvojio je pokal. Dva put je bio pobjednik Jugoslavenskog kupa 63. i 65. Za Plave je odigrao 281 utakmicu i postigao 82 pogotka. Nakon godinu dana pauze uvjetovane ozljedom nakon pada s balkona, kratko je igrao za Rijeku, Zagreb, a potom u Francuskoj i Australiji. Upisao je 7 nastupa za jugoslavensku reprezentaciju. Kasnije je bio trener u Dinamovoj školi. Dragi prijatelji, opraštamo se od našeg Štefa, velikog igrača, skromnog i dobrog čovjeka. Dragi Stjepane, zauvijek s Bogom. Dopustite mi da pozdravim i visoku delegaciju Hrvatskog nogometnog saveza na čelu sa predsjednikom gospodinom Marijanom Kustićem, a u ime Hrvatskog nogometnog saveza od Stjepana Lamze oprostit će se gospodin Zorislav Srebrić. Zorko, izvolite. Poštovana obitelji, poštovani predstavnici nogometnog kluba Dinamo, čelnici grada Zagreba, ostali sportski prijatelji i oni koji su imali prilike i svojevrsnu privilegiju živjeti i djelovati u vrijeme kad je naš Stjepan bio jedan od ne samo najboljih igrača, nego jedna persona posebnog rata, popularna u ono vrijeme iznad svih kriterija. Možemo si misliti da je to u današnje vrijeme kraj svih medijskih mogućnosti koliko bi to bilo još na jednoj višoj potenciji. U ime Hrvatskog nogometnog saveza, našeg čelništva, predsjednika gospodina Kustića, izvršnog direktora gospodina Svetine i nas ostalih iz delegacije, izražavamo kršćansku i športsku sućut obitelji, klubu i svima onima kojima, kako kažemo, Stjepan bio na srcu. Moj je zadatak u ovom dijelu osvrnuti se malo, obzirom da smo u prethodnom istupnom izvješćaju dobili kronologiju djelovanja jednog pravog istinskog nogometnog virtuoza sa kratkim osvrtom na njegov početak, koji je, kao što je spomenuto, počeo u Sisku. Sticajem životnih okolnosti išli smo istovremeno u, onda se to zvala Osmoljetka, pa smo za Rana igrali i zajedno. I već tamo je Stjepan pokazivao, ili kako ga u Sisku nominiraju pod nazivom Čeva, posebnu sposobnost, posebnu darovitost. Tako, igrali smo prije škole u vrijeme velikog odmora, poslije škole, i kako je igralište bilo građeno, tako su se ljudi skupljali i naravno dolazili su gledati Stjepana, odnosno Štefa našega, sa njegovim sjajnim potezima već u toj uzrasnoj dobi. Inače, Stjepan počinje iz jako katoličke orijentirane obitelji, bio je jedinac, kako je rano ostao bez oca, koji je nastradao u jednoj nesreći, sav teret njegovog odgoja, školovanja i svega ostalog je bio na njegovoj majci, koja je iskazala maksimalnu brigu za svoga sina. Kako je Čeva ili Štef bio izuzetno darovit igrač, on je već u uzrasnoj dobi, koju zovemo juniorsko doba, postao član prve momčadi Segeste i tu je zapravo počeo taj njegov, uvjetno rečeno, djelomično profesionalni, a kasnije svakako visoko profesionalni put u nogometni svijet. Preko odlaska iz Siska
iskreno rečeno, malo neobično da se zaobišao Zagreb, pa je otišao igrati u Maribor i kasnije se naravno vratio, odnosno došao u Dinamo, gdje su sve njegove sposobnosti igračke, a i ljudske, došle maksimalno do izdržaja. Postavlja se pitanje kako je jedan pojedinac mogao biti toliko popularan, a odgovor je relativno jednostavan. Prije svega njegove su to bile igračke vrijednosti. Stjepan je imao specifičan način driblinga. On je bio izuzetno uporan igrač, da ne govorim o jednoj lijevoj nozi u kojoj su se pisale bajke, ali on je bio i vrlo druželjubiv. On je bio na neki način i svojevremeno i šaljivđe. To ću na kraju možda malo spomenuti na što se odnosi. Kad su u pitanju utakmice, ovdje u ovom smo lijepom prikazu vidjeli, ovdje bi mogli uz te dve čuvene utakmice protiv Barcelone spomenuti i naravno najglasovitije od utakmica koje smo vidjeli i koje pamtimo pred mjevom vječno, utakmica protiv Eintrachta, koja je imala jednu svoju višegodišnju, na svoj način rekao bih, predigru, jer 5-6 godina prije toga trener koji je vodio, a to je bio jedan od najvećih igrača ne samo Dinamo nego hrvatskog roda, aludiram na Ivicu Horvata, bio je igrač prethodno i trener u Eintrachtu. I na tu utakmicu se još ovako malo prisjećamo, prvoj utakmici govorim, dakle Eintracht Frankfurt i Dinamo, čuveni reporter Ivan Tomić je komentirao i prenosio tako, kad niste čuli rezultat, mislili ste da Dinamo vodi 3-0, a u stvari je vodio Frankfurt, toliko je nahvalio igru Dinama, a što se pokazalo, naravno 14 dana iza toga, na utakmici u Zagrebu, da je taj način i taj prenošeni sadržaj imao svoju vrednost, imao svoje utemeljenje. Još jedna utakmica je malo ovako specifična za našega Štefa, a to je utakmica Dinamo-Fiorentina. Fiorentina u to vrijeme vrh talijanskog i evropskog nogometa i sticem okolnosti trener je odredio da Štef igra lijevog beka, što je ovako izazvalo malo čuđenje kod suigrača, ali kako se uvijek mora slušati trenera, tako se moralo i tada poslušati i Štef je igrao lijevog beka. Ali samo po sebi ne bi to bilo dovoljno, što bi rekao, ovako atraktivno. Treba napomenuti da je desno krilo u Fiorentini igrao u ono vrijeme ponajbolji uopće desno krilni igrač u Europi, čuveni Hambrin. I nakon određenog vremena ljudi su se pitali, pa dobro, ko sad tu igra beka, a ko igra desno krilo? Jer toliko je Stjepan igrao odlično i nekoliko puta na otvorenoj sceni predribrao jednoga sprintera, jednog igrača koji je isto tako bio odličan dribler, što je samo potvrda Stjepanove vrednosti u vrijeme njegovog igračkog ciklusa. Na neki način bi malo izrazio žaljenje što svi zajedno, naravno ne vi ove generacije, nego prije, što nije iskorišten jedan sinopsis iz 2003. godine koji je bio priprema da se snimi film o Stjepanu Lamzi, koji bi naravno bio ne samo prikaz u klasičnom smislu riječi, nego i edukativne naravi, a Štef je znao na molbu nas trenera koji smo onda radili u Dinamovom mlađem pogonu dolaziti, pa smo ga zamolili da pred igračima mlađih uzrasta demonstrira, nazovemo ga, te svoje nogometne trikove koji su bili toliko popularni i koje su mu donijeli, ne samo slavu u okviru bivše države, kluba osobito, nego i u čitavoj Europi. Evo, mislim da svi zajedno možemo biti ponosni što smo imali mogućnosti s njim komunicirati, pa i do zadnjih dana. Jako se borio, jako je bio hrabar, on je imao jednu nadprirodnu osobinu izdržljivosti i
kao igrač i ovdje u bolesti, tako da je i to jedan dodatak njegovoj kvaliteti. Stjepane, evo ime svih nas, dao si takav prilog hrvatskom nogometu koji će ostati kao ne samo zabilježen u našim srcima i glavama, u svim mogućim pisanim i nepisanim memoarima i dokumentima koji će se sjećati jednog razdoblja koje je kasnije preko nasljednika nastavljen, a afirmiranje kroz klubove Hrvatske i hrvatsku nogometnu reprezentaciju na natjecanjima gdje su naši predstavnici sudjelovali. Naravno da ovdje posebno treba naglasiti 98. godinu i brončanu medalju i naravno najviše ono što smo do sada učinili, ali ne i zadnje, usudio bi se reći, na svjetskom prvenstvu u Rusiji i dana kojega mi terminiramo kao dan nogometne zahvalnosti, budući da je građansko Hrvatske nakon povratka u ponedjeljak 16. srpnja 18. godine kroz jedan spontani referendum, kroz jedan, još bi se usudio reći, spontaniji plebiscit pokazalo što misli i kako je oduševljeno sa uspjesima hrvatskog sporta, hrvatskog nogometa, pa rado se uvijek i prisjećamo ne samo toga dana, nego svi mediji su onda u svojim najvažnijim naslovima naznačili vratio se društveni optimizam u Hrvatskoj, u Hrvatsku. A Stjepan Lamza bio je jedan od sudionika hrvatskog nogometa u stvaranju te evropske i svjetske reputacije za našu lijepu, najljepšu domovinu. Stjepane, hvala ti i ostaješ zabilježen, kako rekoh, ne samo u našim mislima i srcima, nego u evidentnoj povijesti hrvatskog nogometa. Zahvaljujem. U ovom poslu vjerojatno nema tužnijih zadataka od vođenja komemoracija. Nažalost, u Dinamovoj obitelji bilo ih je previše u posljednjih godinu dana. Zambi, Kraso, Cico i sad Štef. Gore, negdje na nekoj livadi, na nekom terenu se sad priprema jedan strašan napad o kojem nam sasvim sigurno nešto više može reći Zdenko Kobeščak, Kobac, još jedna legenda nogometnog kluba Dinamo. Poštovano obitelj Lamza, ispred generacije igrača i stručnog osoblja, u moje osobno ime, iskrena sućut. Kao mladi pionir, kasnije junior Dinama, dolazio sam u Maksimir na skoro svaku utakmicu prve momčadi. To je bila generacija Dražena Jerkovića, Markovića, Perušića, Pašića i ostalih odličnih igrača, istaknuši dvojicu nešto mlađih, Zambate i normalno našeg dragog Štefa. Kad sam poslije juniorskog staža potpisao ugovor profesionalni za prvu momčad Dinama, dijelio sam slađionu sa tim istim igračima, družio se s tim igračima i bio im suigrač u prvoj momčadi Dinama, igračima koji su bili moji idoli. Sa Štefom sam igrao nekoliko godina, nekoliko sezona u Dinamu, a u međuvremenu cijelo vrijeme on je bio jedan od najboljih igrača generacije
spomenute i nadolazeće generacije, šampionske generacije, generacije osvajača Kupa velesvih gradova, odigrao je nekoliko izvanrednih utakmica, zabio nekoliko spektakularnih golova. Nažalost, odigrao je zadnju utakmicu protiv Eintrachta, što svi znamo, na najvišem nivou, bio je najbolji igrač na terenu. Svi su ga, publika ga iznesla sa terena, jer je zaista svojim doprinosom napravio velike stvari u tom momentu za momčad i klub Dinamo. Jedna nesmotrena situacija, nesreća, povreda, ga je na neki način, mogu reći, zaštopala, ili još bolje neki izraz, da nije napravio vrhunsku karijeru, jer poslije te utakmice saljetali su ga menadžeri svih klubova, velikih klubova Europe, i nudili mu velike novce. Nažalost, poslije te povrede nije nastavio, kažem, svoju karijeru koja je bila u uzlaznoj liniji, i da je otišao negdje u Italiju ili u neki evropski klub, osigurao bi si sigurno maksimalnu egzistenciju. Štef je bio jedan divna osoba, jedan pošten čovjek, jedna dobričina, koji nije volio previše spektakle, nije volio publicitet, nije volio popularnost, bio je više samozatajan. Svi su ga voljeli, imao je veliki krug prijatelja, bio je, kako se kaže, bolje za druge nego za sebe. Voljeli su ga sve generacije igrača i navijača Dinama. Kao igrač bio je visokih funkcionalnih i motoričkih sposobnosti, imao je izvanredan osjećaj za igru, bio je vrhunski tehničar. Prije toga je bilo spomenuto da je imao vrhunski dribling, imao je fenomenalan dribling i lijevom, i na lijevu i na desnu stranu, jer ni on nije znao kuda ide u tom momentu, jer je igrao je podjednako i sa jednom i sa drugom nogom, a da se ga pitao da li je ljevak i desnjak, isto ne bi znao reći. Njegov stil igre i njegova osobnost u igri, njegova specijalnost, kako ja to znam reći, bila je preteča današnjeg nogometa. Igrali smo utakmicu za Kup velesanskih gradova u Glasgowu protiv Celtica. Došli smo na igralište sat vremena ranije, po običaju pogledati igralište, teren. Vidjeli smo veliki stadion, veliko izdanje. Ljudi su se tek počeli puniti. Kad smo došli na zagrijavanje, to je već bilo toliko puno da nismo mogli komunicirati između sebe. Od graje, od jednog navijanja, od nečega što se do tada osobno ja nisam nikad doživio. Kad su oni izašli van na teren sa prugasto zeleno-bijelim dresovima, to je bio deliri, to je bio nešto što ne možeš opisati. Cijeli stadion je eksplodirao i vršio je takav pritisak navijanja da smo mi pali pod taj pritisak. Oni su nas, ne mogu reći, deklasirali, ali su bili toliko bolji da smo, iako smo bili odlično momčad, toliko smo bili inferiorni da smo rijetko kad mogli uopće izaći i sa naše polovice. U jednom momentu Štef je
dobio loptu negdje oko centra, odlično je primio i krenuo s njom misleći stvoriti jednu situaciju kontranapada i krenuo je na desnu stranu i tu traži igrače po desnoj strani, mene kao po desnoj strani kao krila i Belina kao desnog beka. Belin se ne nudi, ja se skrivam. I sad dva igrača dolaze na Štefa, vrhunski pripremljena, agresivna, da mu uzmu loptu. No međutim, kakav je bio tehničar, on nije želio prodati loptu, nije prodao loptu, nego je napravio takav lažnjak desnom nogom da ih je pomeo i posložio na pot, jer nije našao rješenje. Krenuo je na drugu stranu i tražio je rješenje po nekoj drugoj situaciji, lijevoj situaciji, tamo se Pašić skriva, još neki igrači koji su se trebali ponuditi. Ta dva igrača se ponovo dižu, ponovo ga napadaju, on ponovo napravi lažnjak, ali lijevom nogom. Vrati ponovo ta dva igrača, i onda kad je krenuo sam, nema nikoga i onda vidiš koje su to vrhunske individualne kvalitete jednog Štefa Lamze, kojega nije omela niti gra publike, niti navijanje, niti nije podlegao takvom ambijentu, nego uvijek igrao svoju igru, igrao igru uvijek istu, nekad bolju, nekad slabiju, ali nije mu ni smetao ni teren, ni lopta, ni publika, ni da ne kažem suci, niti protivnički igrači. Prema tome, bio je jedan izuzetan igrač, vanserijski igrač. U New Yorku smo bili na jednom turniru oko mjesec dana. Spavali smo u jednom hotelu, a u njemačkom restoranu se hranili. Svaki drugi dan smo imali slobodno, jer je svaki drugi dan bila utakmica. U tom slobodnom danu išli smo na trening kod gospodina Antolkovića, Milana Antolkovića, uvijek maksimalno zauzetog za igrače, vodio je računa o svakom pojedincu, o treningu. I trenili smo na jednom parku do tih objekata. I normalno, temperatura je vani oko 40 stupnjeva. I kad smo došli u njemački restoran, po prvi puta sam ja i većina nas vidio, to jest osjetio hladnoću, znači bila je air condition takav ko danas ovi najnoviji, takova njemačka, kažem, vođenje računa u svojim gostima, hoću reći. Bili smo umorni i sad normalno da je svaki tražio neko određeno piće da nadoknadi tekućinu. U jednom momentu počeli su dolaziti pive, prvo čaše, pa onda malo i krigle, i tako u jednom momentu Antolković vidi da se za jednim stolom malo više toči piva, donaša piva. To je bio Lamza i za tim stolom je bio Lamza i Rauš. I sad je gospodin Milan došao želeći im reći, dečki, malo pripazite, Štef pripazi, sutra utakmica. I kad je krenuo prema njima, nije još ni došao do kraja, Štef ga je pogledao i rekao mu je, gospodin Milan, ja bom danas spil, a sutra mu trčal 90 minuta. Izvolite. On je se lijepo okrenuo, naklonio. Sutra je bio najbolji na terenu. Izuzetna mi je bila čast i izuzetna mi je bila privilegija što sam bio dobar prijatelj, što sam bio suigrač jednom velikom Štefu Lamzi, koji je sigurno bio koji je dan danas jedan od najboljih igrača svih generacija nogometnog kluba Dinamo. Dragi Štef,
neka ti je vječna slava. Počivaj u miru. Igre i još puno više život, ono što je značio u gradu Zagrebu, opisao je i opisivao je najljepšim rečenicama još jedan velikan kojeg danas nema među nama, Tomislav Židak. Grofa nema, ali osobno je izrazio želju da nekoliko rečenica kaže gospodin Ognjen Naglić. Samo krajem, odnosno početkom 7. desetljeća prošlog stoljeća, igraju se kvalifikacije Branik iz Maribora protiv Trešnjevke. U ono vrijeme vrlo moćni Bačun, direktor Zagrebačkog velesajma i predsjednik Trešnjevke, pozove na Letilića starijeg Predraga u klub i kaže mu: moji su treneri gledali taj Branik, mi to jednostavno ne možemo proći, ovi su doveli nekakvog Siščanina, takvog igrača još nisu vidjeli. Nego odi ti tamo, Nale, i dovedi ga i ponudi mu što god hoće da dođe kod nas u Trešnjevku. To je bilo ljeto, još se moglo preći. Nale sjedne u auto i priča: idem čitavim putem i razmišljam o tome što mu reći da pređe iz Maribora u Trešnjevku, pa nije valjda lud. Ode tamo, dođe Lamza na treningu, nekom vrlo ranom treningu, popodnevnom, i razgovaraju on još u sportskoj opremi u kopačkama i kaže mu: Nale, jedan klub je zainteresiran za tebe, koji? Veli: Dinamo. Ovaj Lamza Štef otvori oči i veli: kad idemo? Imam sutra utakmicu. Veli: sad odmah. Po stvari, ma kakve stvari? I on njega odvede u kopačkama i u sportskom dresu u Maksimir. I tu sudbina uplete svoje prste. Marton Bukovi izvodi momčad, zapravo dvije momčadi Dinama na trening utakmicu, bila je srijeda, i igraju prva protiv druge momčadi i manjka im jedan igrač. I veli Bukovi Naleu: ajde, daj da vidim tvog igrača. I on odigra tu trening utakmicu i tako je Štef Lamza postao standardni prvotimac. Tog dana je postao standardni prvotimac, tako je odigrao tu utakmicu. Druga sličica, igra Dinamo protiv Partizana ovdje u Zagrebu, polufinale kupa, Partizan užasno jak sa Šoškićem, Galićem, Mihajlovićem i ostalima, Dinamo fali puno igrača, ja kod dijete gledam utakmicu, Lamza uzme loptu na početku i predriblao je jedno 12-15 igrača možda. Neke jedan put, neke dva puta kroz noge, i tako je počela utakmica. Partizan povede 2-1, Lamza odigra nevjerojatno i Dinamo pobjedi 7-2. Treća vinjeta, o njoj je pričao Zorko, kako se Kurt Hamrin nije naigrao nogometa kraj Štefa Lamze, ali u to vrijeme, u Lamzino vrijeme, Dinamo je tri puta igrao protiv najboljih talijanskih klubova: Fiorentine, zatim Juventusa sa Del Solom i protiv Milana, gdje su igrali Rivera, Amarildo, Schnellinger, i sve tri utakmice Dinamo dobio, ta tri talijanska velikana. I kad bi ja sad nakon ovih svih godina išao slagat neku momčad svih vremena Dinama, ja bi krenuo od Štefa Lamze. I to najlakše bi mi bilo složiti srednji red: Lamza, Modrić, Brozović i Mlinarić. Rekao je neko da je imao 7 utakmica Štef za jugoslavensku reprezentaciju. Da je Hrvatska ono vrijeme imala državu, Lamza bi ih možda imao i dvocifreni broj. Vjerojatno i Mlinarić. Međutim, mi danas, eto, svi tugujemo. Štef Lamza je otišao. Tuguju Dinamovci, Zagrepčani. Ali da smo imali državu, danas bi, vjerujem, pola evropskih nogometnih zastava bilo na pola koplja. Hvala, Fab.
Sigečica, Volovčica, Peščenica, istočni dio grada, sve do Maksimira, ali i cijeli grad Zagreb, a siguran sam i puno šire, ne samo u Hrvatskoj, nego i na svim kontinentima, danas se opraštaju od istinske velike legende. U osobno ime izražavam sućut obitelji. Hvala vam što ste bili dio ove komemoracije. Posljednji ispraćaj Stjepana Štefa Lamze bit će danas u 15 sati na Zagrebačkom groblju Mirogoj. Hvala vam najljepše.